U sklopu redovnog pastirskog pohoda Drvenskom dekanatu 7. studenog 2017. godine uzoriti kardinal Vinko Pulić, vrbosanski nadbiskup, posjetio je župu Svetog Marka Evanđelista i Franjevački samostan na Plehanu. Nadbiskupa su po propisanoj formi dočekali župnik Franto Tomas, koji je i gvardijan samostana, i župni samostanski vikar. Nakon molitve u kapeli Svetog Ivana Krstitelja u crkvenom dvorištu, nadbiskup Vinko je obavio redovnu kanonsku vizitaciju župe. Prvo je uz župnika pregledao župnu administraciju, poštivajući pritome redovnički stalež samostana i redovničku ulogu gvardijana. Župnik ga je upoznao sa stvarnim stanjem u župi, sa pastoralnim aktivnostima, sa nastojanjima, te sa problemima osobito po pitanju održavanja i jurisdikcije nad crkvama i kapelama u župi. Nadbiskup ga je saslušao i podržao u njegovim nastojanjima, osobito u nastojanju da se oforme župno pastoralno i župno ekonomsko vijeće usprkos malom broju povratnika koji žive u župi. Oba vijeća po svojoj naravi trebaju biti pomoć župniku za katoličku organizaciju života i uređenja te održavanja u župi. Poslije administrativnog dijela, nadbiskup je u koncelebraciji župnika, kapelana, fratara iz samostana te drvenskog dekana Fra Ivana Marića predslavio svetu misu pred 30 vjernika koji su se za tu prigodu okupili u kapelici Svetog Ivana Krstitelja. U svojoj propovjedi nadbiskup kardinal Vinko Pulić pojasnio je župljanima smisao svoje posjete, da to nije samo nadgledanje i kontroliranje, nego prije svega sudjelovanje u zajedničkom životu. Pozvao je vjernike da poput crkvenog aparata, crkvene organizacije, svi zajedno sudjelujemo u cjelovitosti organizma crkve, kojoj je glava Krist. Kao udovi i organi jednog tijela, jedni o drugima smo ovisni i trebamo biti vođeni ni manje ni više nego trezvenom glavom, a glava je Krist, naglasio je kardinal. Poslije svete mise okupljeni vjernici imali su priliku osobno se susresti s kardinalom u maloj dvorani u crkvenom dvorištu, te s njime razmijeniti osobna razmišljanja, sugestije, prijedloge ili zatražiti odgovore na konkretna pitanja. U nastavku svoje službene kanonom propisane vizitacije, nakon ručka u prostorijama Franjevačkog samostana, zajedno sa župnikom i grupom vjernika, kardinal je posjetio filijalnu crkvu posvećenu Svetom Nikoli Taveliću u Modranu. Po povratku sa filijale, nakon okrepe, kardinal se uputio dalje u pohod Drvenskog dekanata.